Ove godine je ožujak posebno stresan za učenike 8. razreda jer pišemo nacionalne ispite. No utorak 14. ožujka je bio zanimljiv dan učenicima 7. i 8. razreda jer smo obilježili Dan broja pi. Dan broja pi godišnja je proslava kojom se obilježava matematička konstanta pi. Broj pi je omjer opsega i duljine promjera bilo kojeg kruga. 14. ožujka svjetski je dan broja pi jer se u nekim zemljama najprije piše mjesec, a potom dan. Ono što nam je danas još jedna velika zanimljivost je da je 14. ožujka i to 1879. rođen jedan od najvećih fizičara i općenito znanstvenika, jedna vrlo zanimljiva osoba, Albert Einstein. U hrvatskom jeziku se izgovaramo Einstein, drugdje uobičajeno Einstein. Dan broja pi su obilježili učenici 7. i 8. razreda. Obilježavanje smo započeli s nastavom hrvatskog jezika. Nakon što smo slušali o zanimljivostima o danu broja pi, imali smo razne aktivnosti. Prvo smo trebali napisati što više riječi koje počinju slovima pi u 3 minute i 14 sekundi. Skupili smo preko 30 riječi i zabavili se smišljajući ih. Onda smo pisali diktat u 3 minute i 14 sekundi, ali malo neobičan diktat. Radili smo u skupini od dvoje učenika u kojoj je jedan učenik glumio kazetofon i diktirao tekst, a drugi učenik je zapisivao po potrebi, govorio stop ili vrati se ili ubrzaj. Najizazovnija je bila treća aktivnost na kojoj smo smišljali pjesmu koja se trebala sastojati od tri strofe. Prva strofa je trebala sadržavati tri stiha, druga je jedan stih, a treća 4 stiha. Šalili smo se da smo izmislili matematičku liriku jer je bilo pjesama o broju pi, ali zabavnih pjesama o nacionalnim ispitima. Na kraju smo proučavali biografije Alberta Einsteina, uočavali obilježja leksikografske i popularne biografije. Prava zabava je počela na satu matematike. Na početku sata smo otkrivali što broj pi zaista predstavlja. Mjerili smo opsege i promjere različitih predmeta kružnog oblika, kao što je šalica, narukvica, kolo od bicikla i sl. Bili smo jako iznenađeni kada smo dijeljenjem ta dva podatka dobivali uvijek isti omjer, približno 3.14, odnosno broj pi. Učenica Eva se iskazala u svojoj vještini pletenja, pa nam je isprala vunene broševe u obliku slova pi i opet nas iznenadila svojim talentom. U sve to izrađivali smo nizove perlica kao narukvice, ogrlice, ukrasne lance za učionicu, koristeći perlice u bojama nižućih i prema znamenkama broja pi. Umjetnost i matematika se stvarno nadopunjuju. Učenici 7. i 8. razreda su stvarali različita malo umjetnička djela koristeći niz znamenka broja pi. Sve smo još dodatno začinili na satu likovne kulture gdje smo pustili maštu na volju te oslikavali grčki znak za pi na različitim predmetima. Uz broj pi se vežu mnoge zanimljivosti, a mi smo pokazali da se može primijeniti i u znanosti i umjetnosti. Taj broj je beskonačan i zato je posebno zanimljiv. Nama je pomogao razumjeti i povezati znanost i umjetnost.